Zasjedala je danas vlada federacije, ali nije bilo govora o daljnjim potezima kada je riječ o smjeni Krajine. Prema riječima premijera i dalje ostaju pri stavu da je odluka nezakonita i neustavna i čeka se odluka Ustavnog suda federacije. U međuvremenu vlada je ipak nešto riješila. Ispunjena je obaveza prema fondu OPEK-a. Jučer je plaćen dug jer za ovu transakciju nisu ipak bila nužna dva potpisnika. Riječ je o podračunima u Centralnoj banci za plaćanje vanjskog duga, tako da je vlada svojim odlukama mogla prevazići novonastalu situaciju i spriječiti, prema riječima premijera, grčki scenarij. Ali već sutra mogli bismo biti u problemu. Dug je plaćen, izbjegli smo taj najcrnji scenarij u onom najkraćem roku kojeg smo imali, a pred nama je sad novi izazov koji, jeli, koliko god mi nalazimo rješenja, toliko ovi pokušavaju da nađu problema, a novi izazov to je potpisivanje pisma namjere koje se ne može potpisati bez ministra financija i koje bi trebalo sutra u toku dana da bude upućeno. Ukoliko ne bude upućeno, onda u stvari vjerovatno nema ništa od stand-by aranžmana negdje do marta, nastavka stand-by aranžmana do marta mjeseca.